Reakciju Mostaru bilježi Nadina Malić-Begović. Javlja se sada uživo. Nadina, kakve su reakcije i kako ljudi u Mostaru dočekuju, što očekuju od ove presude i šta je ovih dana organizovano sve od skupova? Pa zapravo nekako u tišini Mostar dočekuje ovu presudu. Sa jedne strane građani tvrde kako će i nakon ove presude, ma kakva ona bude, život ići dalje i kako zapravo, kakva god ta presuda bude, ona ne bi smjela da zateže odnose među Bošnjacima i Hrvatima u ovom gradu. Sa jedne strane tu je udruženje logoraša, dakle tu su oni ljudi koji su prošli najstrašnije torture u logorima u takozvanoj tadašnjoj Republici Herceg-Bosni. S druge strane, oni očekuju da će ta presuda kojom su osuđeni od 10 do 25 godina zatvora, da će ona biti potvrđena, da će biti potvrđen udruženi zločinački poduhvat. Kažu, sve drugo bilo bi zapravo poništavanje i bila bi povreda žrtava svih onih, dakle, koji su prošli kroz najstrašnije zločine u tom periodu. Oni također kažu kako je važno da sud potvrdi ovu presudu i zbog toga da bi se na neki način moglo raditi dalje na pomirenju, iako su od rata prošle dvije decenije. Kažu kako je ona važna zbog istorije, kako je ona važna zbog mladih naraštaja i u tom smislu sa velikom pažnjom prate tu presudu. Zanimljivo je da su rekli neki od njih sa kojima smo razgovarali kako zapravo je Haški tribunal, kako je to politički sud i kako će u tom smislu vjerovatno ova presuda prvostepena biti poništena. S druge strane, i oni koji tvrde kako priželjkuju oslobađajuću presudu za politički i vojni vrh takozvane Herceg Bosne, kako je to politički sud i kako oni očekuju da će ta presuda biti potvrđena. Dakle, očekivanja na sve strane. Međutim, s najvećom pažnjom prate je porodice žrtava, oni koji su izgubili svoje najmilije u periodu od 1992. do 1994. godine. Dakle, koji kažu kako je Herceg Bosna, dakle, zamišljena na način da poništi sve ono što je bilo muslimansko, bošnjačko, drugačije, sve ono što nije pripadalo Hrvatskoj, odnosno tom ambijentu za koji kažu je i Haški sud utvrdio da je trebalo da bude. S druge strane, ovdje u Mostaru sinoć je recimo održan molitveni skup na koji su neke nevladine organizacije pozvale građane da zapale svijeće, da polože cvijeće i da se pomole za one koji očekuju tu presudu u Hagu. Kazali su kako ta presuda treba da bude oslobađajuća, kako ti ljudi nisu apsolutno ni za što krivi, te kako u konačnici očekuju u najmanju ruku da kvalifikacija udruženog zločinačkog poduhvata bude ukinuta. Međutim, postoje oni koji tvrde da u slučaju da ta kvalifikacija udruženog zločinačkog poduhvata, kada je u pitanju ova hercegovačka šestorka, u slučaju da ona bude ukinuta, kako će zapravo od te kazne ostati vrlo malo godina zatvora, sada citiram, zbog toga što, kako kažu, samo jedan mali dio tih zločina, pretežno oni koji su se dogodili recimo u Prozoru, sada Prozoru Rami, zapravo ne potpada pod udruženi zločinački poduhvat. Istovremeno ovdje u Mostaru i u Hercegovini generalno u proteklom periodu mogli smo da vidimo mnogo podrške za neke osuđene za ratne zločine, na primjer prilikom puštanja Darija Kordića na slobodu, koji je osuđen na 25 godina zatvora zbog zločina koji su se dogodili u Ahmićima i u nekim drugim mjestima. On je dočekan kao najveći heroj. Istovremeno, prije nekoliko dana u Grudama je obilježena godišnjica osnivanja takozvane Herceg Bosne i na tom događaju on je dočekan kao heroj. U proteklom periodu također pamtimo i primjećujemo da kako se približavala ova presuda, ovaj važan dan, kako su održane promocije knjiga kojima su ljudi faktički veličali ideju Herceg Bosne i sve ono što ona sa sobom nosi. S druge strane, građani Mostara sa kojima smo mi jutros razgovarali čine se na neki način umorni od svih sudskih procesa.
stekla sam dojam da im je svega dosta, da jednostavno žele da ovo prođe, ma kakva god bude presuda, kažu život ide dalje i oni s tim se moraju nositi. Predlažem da poslušamo šta su rekli. Koliko netko misli da će presuda promijeniti neke stvari i stvaranje nove paradržave Herceg Bosne, to je jedna vrsta zablude, jer ljudi svakodnevno odlaze bez obzira na to što nacionalne stranke govore drugačije. Ono ostaje kako ostaje i sve se još gore ovo zahutaje. Čekajem da se svi zločinci kazne, da budu u zatvoru kako zaslužuju. Mislim da su premale kazne za sve ove zločince. Ne možete televiziju krenuti da ne vidite i da ne slušate tri različite tumačenja jedne odluke koja je međunarodna.